U Infocentru rade mlade osobe koje su prošle edukaciju Europske agencije za informiranje mladih, ERICA. I u Infocentru možemo dobiti informacije od educiranih stručnjaka sukladno Europskoj povelji za educiranje mladih. Svaka mlada osoba se može javiti u Infocentar za potrebnu informaciju. Ja sam Dubravko Šopar i predsjednik sam zajednice informativnih centara za mlade u Hrvatskoj. Mi se bavimo sustavnim razvojem informiranja mladih u Hrvatskoj. Informiranje mladih trebalo bi se temeljiti na Europskoj povelji o informiranju mladih i trebalo bi biti dostupno bez obzira gdje se ti mladi nalaze. Infocentar za mlade koristan je i trebao bi postojati u svakom gradu s obzirom na informacije i dobre stvari koje nudi mladim ljudima. Mladim ljudima poput mene, pa i onima mlađima i onima malo starijima, informacije su danas iznimno bitne. Informacije su ono što nas povezuje s cijelim svijetom i ono što nam na kraju krajeva pomaže i u našem sazrijevanju i skupljanju kako formalnog, tako i neformalnog znanja. I sukladno svemu tome, jako je bitno da mladi budu informirani o svemu onom što ih zanima, o svemu onom što ih okružuje i na kraju krajeva o svemu onom što će im biti korisno u njihovom daljem životu. Upravo zbog toga Infocentar za mlade trebao bi postojati u svakom gradu i mladi bi svugdje trebali imati priliku doći do svih onih informacija koje su im